Uz moju bih dalje je bliže. Hrvatska je odgovorila na pismo trojice bivših visokih predstavnika u Bosni i Hercegovini, a koji su zbog miješanja Hrvatske u odnose u Bosni i Hercegovini pisali visokoj predstavnici Europske unije Federici Mogherini. Ministarstvo vanjskih i europskih poslova Hrvatske, između ostalog, ističe da se Hrvatska, za razliku od trojice bivših visokih predstavnika, ne miješa unutrašnja pitanja Bosne i Hercegovine, već ispunjava međunarodne obaveze. Konstitutivni narodi dijelom i zbog odluka nekih visokih predstavnika trenutno nisu jednakopravni, što je razlog za ozbiljnu zabrinutost i što može štetiti funkcionalnosti i stabilnosti BiH. Hrvati ponovo nemaju svog legitimnog predstavnika u predsjedništvu BiH. Iduća prilika za testiranje vladavine prava bit će formiranje Doma naroda Parlamenta Federacije. Hrvatski narodni sabor Bosne i Hercegovine odbacuje način djelovanja kao i sadržaj poruka koje su trojica bivših visokih predstavnika u Bosni i Hercegovini uputili Federici Mogherini. Navode da je optužiti Hrvatsku za miješanje unutrašnje stvari Bosne i Hercegovine krajnje neprihvatljivo. Taj potez u HNS-u vide i kao neprimjerenu lobističku akciju kojom se pokušava umanjiti stvarna snaga i uloga koju Hrvatska ima kao potpisnica Dejtonskog mirovnog sporazuma.